Idemo na treću ranu, a to je rana savjesti. Kako antropološka medicina, dr. Jores, ali tako jednako i logoterapija, Frankl, govore da je savjest zapravo glas bitka. A bitak je apsolutno postojanje. Mi smo u vjeronauku učili da je savjest glas Boži. Prema tome, savjest je zapravo mjesto gdje se odlučuje o životu i smrti. I ona je najvažniji zapravo čovjekov, zato organ. Ništa teže ne boli nego ranjena savjest. Kad je ona ranjena, nemaš kamo poći. Savjest registrira da li činiš dobro ili zlo. I kad činiš dobro, ona te čini sretnim. Ti se osjećaš zdravim, poletnim, mladim. Kad misliš da činiš zlo i negativno, i tugaljivo, i depresivno, tada savjest te prekorava. Ona govori da nisi u redu, ona te muči. I ona od tebe zahtjeva, vrati se natrag prema dobru. Savjest je dakle prema tome organ dobrote, istine, ljubavi. A dobrota je život. Ponavljam, uvijek promisli kad kažeš dobro je, to znači sve funkcionira, živim. Kad kažeš joj, zlo je, to znači nema dobrote, nema života, opasno je, gubim se. Zanimljivo da svi ljudi pitaju jedni druge, kako si? A znaš, pušćaj me. A drugi koji imaju recimo 78 godina, oni obično kažu, ha, sukladno godinama. Ja, šta to znači, jesi dobro ili zlo? Jer ako imaš puno godina, onda nije dobro. Prema tome kad kaže sukladno godinama, znači, oho, negativan si. Savjest kaže, pazi, krivo si skrenuo, to je slijepa ulica. Ima ljudi koji kažu, no dobro je, šta? Drugi kažu, bit će dobro. To su dobri ljudi. Jer čim ti kažeš dobro i bit će dobro, zapravo ti si sad s Bogom u savezu, ti si u njemu. To je kao da si otvorio neka vrata i sad milina raja, neba, Boga ulazi u tebe. Tako da je savjest zapravo stalni čuvar tvoga života i stalni stražar pokraj tebe, žandar koji bilježi to je dobro i to je zlo. Savjest ti kaže kakav si. To znači da sve prolazi kroz savjest. I dobro i zlo. I ako savjest ne čistiš, ako se ne znaš pokajati, ako ne znaš oprostiti drugima, tada ona počne boljeti. Tada te počne uzrujavati. Tada te muči. Savjest može biti, međutim, kao i svaki drugi organ duhovne duše, toliko razoren, ne može do kraja, ali tako da gotovo čovjek više ne čuje glas savjesti. Zločinac obično ne čuje. Zločinac je napravio zločin, došao je u logor, ubio 5 ljudi, kad izađe kaže da ubit ću ih još 500. Onda kao više ne čuje savjest.
I to mora biti užasan život. Taj čovjek nema kamo ići. I taj čovjek onda vidi jedini užitak da se svima osvećuje. On smatra svi su mu neprijatelji. Zato što je ubijao sve. Mi obični ljudi obično ne promišljamo o tome, ali o savjesti najviše ovisi tvoj fizički i tvoj psihički život. Jer ako je tvoja savjest uvijek čista, ti ćeš mirno živjeti, ćeš se uvijek moći smijati. I to tvoj organizam registrira i on dobiva hrane da se svestrano oporavlja. Savjest je dakle netko u nama, to nije nešto. Koji ti zapravo otvara vrata kad ti činiš dobro i kad se kaješ za grijehe i praštaš, činiš dobro, on ti otvara sve više šira vrata tvoga zdravlja i života. Ali savjest je također stražar koji ti svaki puta zatvara dio vrata, gradi zid između tebe i života. Kad činiš zlo, misliš negativno, depresivno, rugaš se, ogovaraš i tako dalje. Tako da je najvažnije u životu sa savješću biti prijatelj. I prestano komunicirati sa savješću. Naglašavam, to nije nešto, to je netko. Jer ti nikad nisi u svom organizmu sam. Shvatite, već kao kršćanin ti si dijete Bože, dakle Bog Otac je u tebi. Drugo, po pričesti, Bog Sin, tijelo Kristovo je stalno u tebi. Po sakramentu se te potvrde, Duh Sveti je, tvoje tijelo je čak hram Duha Svetog. Na tome Bog je u tebi. Ali ne samo to. Čisto filozofski, ako nisi nikakav kršćanin, nikde kršten, svaki čovjek koji živi, u njemu je Bog, jer Bog, Duh Sveti, drži svaku funkciju tvoga tijela. Drži u postojanju tebe. Ti ne postojiš bez Božjeg temelja koji te drži. Prema tome, svaka stanica toga tijela je dodirnuta Bogom i posvećena njegovom prisutnošću. Savjest je ništa drugo nego prisutan Bog u tebi. Ja ću kažem Božji glas. Aha, Božji glas. Ne može biti negdje Božji glas, a Bog negdje drugdje. Božji glas i Bog, to je jedno te isto. Božja riječ i Bog, to je jedno te isto. Kod Boga nema sad ovo, sad ono. On je sve. Nema gdje ga nema. Nema gdje on nije. Nema što on nije. On sve drži u postojanju. Savjest je stoga, dakle, jedno svetište u čovjeku. Jedno mjesto gdje bi čovjek morao obrađivati neprestano, surađivati s njom. E, tada bi bio sretan. I bitna terapija upravo čovjekovih svih bolesti je mjesto savjesti. Zato je potrebno savjest neprestano čistiti. Redovničke zajednice imaju to da ne samo da kod svete mise na početku ispituju savjest, nego također recimo prije ručka imaju molitvu, onda prije navečer imaju molitvu ispit savjesti, prije večernje i u druge časove, dakle, neprestano. Vi biste morali kao Hagioj asistenti barem navečer uvijek temeljito pitati savjest kakav sam bio. Koja su vrata u meni danas zatvorena? Želim ih otvoriti. Gdje je u meni bolest nastala i zlo? Gdje je u meni đavao dobio više prostora, a ne ja? Gdje me je opet šibao i uništio?
stavio mi trnovu krunu i ruga mi se đavao. Otkri. Nemoj prijeći prati ni zube ni noge prije nego si najprije savjest oprao. Prije nego bučeš i piđamu i spavačicu, najprije savjest obuci u čisto Božje ruho. Bez toga, prijatelji, sve propada. Savjest je čudesan, to nije neki fizički ni psihički organ, ne, to je netko. To su vrata neba i vrata pakla. Zavisi koja vrata otvaraš. Budući da smo mi svi užasno grešni, budući da živimo od istočnog grijeha, a onda od vlastitih grijeha, i pravednik 7 puta na dan sagriješi, a ti onda sagriješiš bar 7 puta 7. Ili 77 puta 7. Prema tome budi svjestan, nemoj reći nemam ja grijeha. To nije istina. Zašto čistiš zube ako su ti čisti? Zašto pereš noge ako su ti čiste? Zašto se umivaš ujutro ako su ti? Ako je čisto lice? Zašto pereš kosu kad nije masna? Nemoguće je imati čistu savjest. Ona je uvijek zaprljana, zakrčena, zamračena. Uvijek ju nešto zaustavi i ne da joj da funkcionira. Ne da da ti daje radost. Ko je čiste savjesti, taj se uvijek smije. Tako da je savjest strahovito opasan, neprijatelj čovjeka, ako čini zlo. I strahovito veliki prijatelj čovjeka, ako čini dobro. Onda te hvali. Onda te savjest grli. Onda te nosi u svom srcu. Onda ti savjest govori tako. Onda ti daje zdravlje. Onda ti neku čudesnu snagu daje. Onda kreativno, da imaš potrebu i pisati, i govoriti, i nastupati na televiziji, na radiju, svugdje. Držati studije, hagioterapije, ovako kao ja. Čista savjest sve može. Ljudi čiste savjesti postaju intelektualci. Samo ljudi čiste savjesti mogu postati filozofi. Samo ljudi čiste savjesti mogu postati mudri i proroci svoga vremena. Upitajte se zašto u Europi nemamo intelektualaca. Razgovarajte sa profesorima na sveučilištu, šta je to s njima. Pitajte naše akademike gdje su. Ćete vidjeti gdje je problem. Čovjek koji ima razorenu savjest ili ranjenu savjest, u njemu je ranjeni intelekt i razum i on ne može biti ni stručnjak, ne može biti ni veliki znanstvenik. On se ne razvija, nego pada. Ali jedan puta je napravio nekoliko radova, a njegovi kolege koji su bili u akademiji, onda su ga predložili, pa su ga uzeli, on sad pravi važan u akademiji. A jadan. Kad si čiste savjesti, onda je tvoj razum i um tako slobodan, sposoban, da može intuitivno prepoznavati što je i onda otkrivati to. I na prirodoznanstvenoj razini, kao i na humanističkoj. Sve to leži na savjesti. Savjest je najveći prijatelj čovjeka. S njom se moraš složiti, prijatelji, nemojte ih zaboraviti. Bez nje si mrtav i nemaš kamo poći. S njome cijeli svijet tebi otvoren i ti si vrhunski čovjek. Savjest.